Braćo moja Crnogorci, i u volji i u nevolji, i u volji i nevolji, niko od vas nema bolji, niko od vas nema bolji. Da se predaju da živimo normalno i mirno. Iako to ne urade, sve razvaljuju do dalje. Pa zato odavde, ispred ove strašne kuće i sa ovoga strašnoga mjesta moramo danas reći snažno, tako snažno da nas čitavi svijet čuje i poručiti: Slobodane Miloševiću, nije ti Crna Gora prćija, niti može biti zakrpa na prljavoj haljini tvoje politike.